Evo, posle Zenice, učesnica nam dolazi sad ovog puta iz Busovače, zove se Samija, ima 17 godina, pjevaće nam Crne kose, jel' tako? Da, naravno. Izvoli, Samija. Zdravo. Zdravo. Dobro nam došla. Bolje vas Slobodno našla. Uđi. Hoćeš da ja izađem? Ne treba, ne hvala. Ne treba, ne treba. Dobro. Hoćemo pjevati. Naravno. Daj tu smo nam znak. I došli da pjevamo. Tako je, bravo, pravo si. Samo nam izađu malo naprijed, daj znak i hajde da pjevamo. Crne kose raspletene bujne mrzile su ruke tvoje samo jedan dan ljubio si usne reći da je svemu kraj nikada ti vjerovala ne bi znam još uvijek crne kose sjaj osjećaj je probudi u tebi možeš reći